Pozdrav Anita i dobrodošla. Hvala ti na pozivu, draga Gordana. Ti si spomenula da imaš jednu situaciju koju bi voljela pomoć, a to je da bi voljela voziti nakon što dugo vremena nisi vozila auto. Tako je, ja bih htjela ponovo ponoviti vožnju. Malo me nužda stisla, a malo onaj osjećaj slobode koji želim doživjeti. Koliko god vas neko drugi povezao negdje, išli busom ili vlakom, auto mislim da definitivno daje slobodu. Ne mora se nužno voziti svaki dan, ali evo, u funkciji slobode, pa i jedne mini nužde za jedan lokalitet. Pa kad ti sad razmišljaš o tome da trebaš krenut voziti, znači kad zamišljaš da ćeš sjesti u auto i voziti, šta zamišljaš? Kako izgleda taj film u tvojoj glavi? Znači, prvo sam si nekako pomislila, moram ponoviti ta pravila. Drugo sam si pomislila, uzet ću prijatelja, brata, nekoga da me odfura barem rute po Zagrebu, da ja budem suvozač. A treće sam si pomislila da doma kad idem spavati ili jutro prije buđenja, da 5-10 minuta onda te rute koje sam prošla vizualiziram i kao da osjećam mjenjač auta i da će mi to onda kad zaista sjednem puno pomoći. Ono što mene zanima sa svom tom strategijom koju si ti pripremila, što te sprečava da to već sad učiniš? Znači kako to da već do sad nisi krenula ponavljati sve ove tehnike koje si rekla da ćeš... Pa evo, stalno sam odgađala i imala sam godišnji pokaz godinama. Ok. I znaš li kad ćeš prvi put morati voziti? Ako uopće postoji riječ morati u vezi vožnje. Pa proljeće. Proljeće ili ljeto. Proljeće ili ljeto. I kad onda procjenjuješ da bi morala početi ovo vježbanje vožnje da bi ti na proljeće ili ljeto mogla pa zaista? Sad neki kažu da je dobro i po zimi. Ili 1.12. ili 1.1. Krećem s ponavljanjem teorije, a onda i uzimam instruktora za ponavljanje vožnje. Ok. Ja bih htjela sad nešto provjeriti s tobom. Zato što meni se ovdje više čini da je problem tvoje odgađanje toga da poduzmeš sve te stvari, nego samo vožnja kad jednom do nje dođe. Djelomično je točno. U vožnji me samo dvije stvari, hajmo reći u ovom trenu plaše, to su preticanja i zavoji, litice i tome slično. 2 puta sam sudjelovala u takvim situacijama i mislila sam da ću izgubiti kao suvozač život, pa me možda i to malo kočilo. Okay. Ovdje smo možda na nekom području čak nekog traumatskog sjećanja ili nešto slično što sigurno nije sad ovdje prilika da rješavamo. Sitno. Sitno. Međutim, ono što možemo učiniti je da ti možda prestaneš odgađati recimo to da uzmeš neko ko će ti pomoći da se prisjetiš ovih osnovnih koraka i kreneš voziti. Ono što mislim da ti može pomoći da odabereš bilo koju od ovih stvari koju si naumila i jasno odrediš točan dan. Kad prvo imam vremena i onda kažeš, ne znam, možda je to utorak u 5 ili u 6 popodne. 15 minuta ću listati knjigu s pravilima. Jer inače će ovi izgovori samo putovati ovako u krug oko tebe kao što to sad čine i jedan drugog sprečavati, odnosno sprečavati tebe da se zaista s tim uhvatiš u koštac ako je to ono što želiš. Da, zato što previše toga čovjek, ja barem želim u danu napraviti i nisam si ga stavila pod prioritet. Evo sad ću razmisliti da to stavim pod prioritet. Ili ćeš možda odlučiti da vožnja auta zaista nije nešto što tebe zanima i da možeš i do kraja života funkcionirati na način na koji si. Može i to biti kao odgovor i to prihvaćam onda kad ponovim. Ono što je možda vrijeme i to možeš testirati tako da kažeš ovaj dan u toliko sati 15 minuta, ne više od toga. Dakle, da bude dovoljno malo, da nemaš osjećaj da ti odvlači pažnju od nekih drugih tvojih zanimljivih zadataka. Super. Pa mi javi kako je prošlo. Hvala ti, Gordana, a onda tebe vozim sa sobom. Može? Može, bit će mi drago. Hvala. U ovoj ste epizodi mogli vidjeti kako kad odgađamo stvari iz sasvim čudnih razloga. Čini nam se da nam automobil daje više slobode, a opet s druge strane odgađamo učiniti ono što je potrebno da bismo taj automobil i vozili, baš kao naša Anita. Razloga je puno i odgađanje je fenomen koji ima puno lica,
Ali jedan savjet koji možete i vi iskoristiti. Odredite što je prvi, najmanji mogući korak koji možete učiniti prema svojem željenom ishodu. Zapišite točno vrijeme i dan kad ćete mu posvetiti prvih 3, 5 ili 10 minuta, ne više od toga. Onoliko minuta koliko ćete sigurno iskoristiti i onoliko minuta za koje nećete smatrati da vas je odvuklo od neke druge situacije koja vam je važna. Prvi mali korak vodi prema sljedećem koraku i malim koracima možete ostvariti i najveće ciljeve.